Ja sam dr. Vladimir Borić, bavim se estetskom kirurgijom praktički cijeli svoj profesionalni vijek, a formativno razdoblje 80. godina sam obavio kao klinički liječnik na kirurgiji glave i vrata u Zagrebu. A isto tako sam svoju specijalizaciju dodatno potkrijepio boravcima u Francuskoj i Sjedinjenim Državama, gdje sam učio od vrhunskih maksilofacijalnih i estetskih kirurga struku koja će mi obilježiti moju profesionalnu karijeru. Estetskom kirurgijom se bavim od 1990. godine, dakle 28 godina danas. Prvo u okviru svoje vlastite privatne prakse, a od 1.1. u kontekstu poliklinike IMED.